Plasmanom u zlatnu finalnu skupinu svjetskog prvenstva u Australiji Tina Mihelić Hrvatskoj je osigurala mjesto na Olimpijskim igrama 2012. u ženskom samcu. U zlatnu skupinu laser radijala ušlo je 25 zemalja, kvota je na ovogodišnjem svjetskom prvenstvu za ovu disciplinu 29, što znači da su sve zemlje koje imaju predstavnika u zlatnoj skupini već riješile pitanje olimpijske norme za ovu klasu. Pa evo, zadovoljna sam jer primarni cilj smo ostvarili, znači bilo je najbitnije ostvariti tu olimpijsku normu i eto, napokon mogu reći da idemo u London, da idemo na olimpijadu i stvarno sam sretna zbog toga. A sad nastaviti treba svjetsko jedri dalje, bez obzira kako će završiti, glavno da imamo normu. Nakon 8 jedrenja Tina Mihelić je 31. U klasama FIN i 470 u zlatne skupine ušlo više nacija nego što su kvote, tako da se 75% sudionika Olimpijskih igara 2012. za ove discipline neće znati do subote. Međutim, ono što se zna je da Šime Fantela i Igor Marenić jedre sjajno i da su definitivno u igri za svjetske medalje, 3. godinu za redom. 2009. su bili svjetski prvaci, lani brončani. Fantela i Marenić danas su pobijedili prvi plov finalne zlatne skupine. Nakon 6 jedrenja su 3. Pa dosta sve ide po planu. Zadovoljni smo sa svim plovima, osim onaj jedan prvi u kvalifikacijama je bio malo lošiji, ali nakon toga stvarno solidno jedrimo, super smo, tako da uživamo i idemo iz dana u dan. Nakon 6 jedrenja za klasu FIN, Ivan Kljaković-Gašpić je na 13. mjestu. Posada Petre Klibe u dvobojskom jedrenju nije uspjela ispuniti olimpijsku normu. Na svjetskom prvenstvu na proljeće iduće godine imaju drugu prigodu za preostalih 25% mjesta u ovoj disciplini.